Tu smo Robi Čimin, arheolog u muzeju Grada Koprivnice i ja nam predstavio dvije rečenice ovogodišnjeg noć muzeja. Kao što znate, Hrvatsko muzejsko društvo već 10 godina organizira tu manifestaciju, iznimno uspješnu. Ove godine je središnja tema izumi i inovacije i sve bi trebalo biti u znaku Nikole Tesle, ali baš za one muzeje koji se tako bave tehničke inovacije. Mi smo samo jedan segment unutar ovogodišnjeg programa posvetili toj temi, a teme će biti sljedeće naravno. Sadržaj imamo u svim našim objektima, dakle u Galeriji Koprivnica, u Muzeju Grada Koprivnice, Galeriji Narodne umjetnosti u Bedinama, a pomažemo, suportiramo i manifestaciju u Virju i imamo jednu izložbu u Zavičanom muzeju u Čazmu. Na tome smo se proširili na 5 objekata, 5 lokacija. Od ovih programa u muzeju imamo stalni postav i zadnji dan izložbe Prvi svjetski rat i Slobodni kraljevski grad. U Galeriji Koprivnica imamo programe na 3 razine, tako kažem. Gore na prvom katu u izložbenom prostoru je jedna vrlo zanimljiva izložba, vidjet ćete skriveno blago obitelji Malančec. S obzirom da ove godine idemo u konačnu adaptaciju, početak adaptacije, regeneracije tog objekta, pa smo i posvetili taj dio obitelji Malančec i onoj fascinantnoj zbirci koja čiji ćete dio vidjeti. Dole će biti u prizemlju jedna manja izložbica inovacije i izumi, i to uglavnom iz naših zbirki, te iz dvije privatne zbirke, zbirke doktora Hečimovića i zbirke Jove Smiljanića. Kako se zove Vlado? Kako se zove Jovo? Miljanića. I dole u podrumu imamo nešto što se zove Kafe Muzej, gdje ćemo imati glazbene programe, a između ostalog u 20 sati premijera Mariška benda. U 18:30 se počinje programu traje do 22 sata, izvednjivat će se različiti kudovi, glazbeni programi. Dakle, bit će živo, veselo do vjerojatno polnoći. Evo, Glebinama je jedna posebna manifestacija koju radimo naravno mi u suradnji sa Kudom Glebine, sve posvećene inovacijama u drvetu, od kiparstva u drvetu do nekih zanata orijentirane na drvetu. I ove dvije manifestacije koje suportiramo u Virju, te u Čazmi. Ajde, do tome. U Virju mislim da znate da je prošle godine održana prva Virovska noć muzeja. Mi u Muzeju Grada Koprivnice smatramo da svojim kapacitetom možemo i da nam je mogućnost pomoći drugim sličnim ustanovama koje trenutno nemaju zaposlenika, kako je slučaj u Zavičanom muzeju. Prošle godine vodili smo gotovo sve manifestacije, bilo nekih 8 programa, ove godine ima i više programa, međutim mi smo se uključili čisto kao vanjski suradnici sa 4 svoja programa, a 6 je evo njihovih ideja koje samim time pokazuju da su oni spremni sami nakon nekog vremena preuzeti brigu i o muzeju i o programskom radu. Osim promocije Podravskog zbornika, bit će tu fotografije naših fotoreportera Ivana Brkića, bit će jedna izložba Željka Piskora-Kolavića, samog umjetnika koji se izražava u različitim materijalima, najčešće s temama sakralne i etno tematike. I bit će izložba dviju starih knjiga, dakle iz 19. i 20. stoljeća koje su restaurirane ove godine, također našom posvetnošću. U Čazmi imamo samo jedno događanje, dakle to je izložba Ecclesia Sancti Martini de Prodavis. To je ona izložba koja je bila predstavljena prije godinu i pol u publici u Koprivnici, potom smo je preselili za noć muzeja u Virje
Zatim je ona gostovala i u Ninu i trebamo reći da je jedna od najposjećenijih zapravo koprivničkih izložaba, budući da je do sada vidjelo oko 2500 posjetitelja. Još samo rečenice dvije o malo reformasu vani, mi smo htjeli polarizirati i suprotstaviti dva vremena. Sjećate se, prošle godine smo imali 30. godine, ali ne samo da prikažemo ne lijepe 30. nego kao neko vrijeme, zlogusto vrijeme. 30. godine su bile vrijeme zabave, ali istovremeno i vrijeme prvih totalitarizama. Svi mi osjećamo da i današnje vrijeme slično tome, pa smo prošle godine i na to htjeli upozoriti. S druge strane, ovo moderno vozilo 21. stoljeća koje uz pomoć komunalca imamo mogućnost sad tu da vidimo, pa ako imate neko pitanje u vezi sa performansama tog automobila, izvolite, možete pitati. Dakle, htjeli smo ta dva vremena na neki način suprotstaviti, pa onda i glumiti nekoga iz 30. godina i nekoga iz tog nekog korporacijskog 21. stoljeća. Zato što nam se čini da muzeji, naravno, znate, naše intencije nisu i ne bi trebali biti neki gladni pogoni, nego institucije koje prije svega nastoje da budu, kažem, jedna vrsta ravnoteže u društvu, da uspostavljaju neki balans u tom društvu, da budu aktivističke. Po meni doista muzeji nisu kuće predmeta, što bi se rekao, kako je to nekad bilo, nego kuće ideja. Evo, te ideje pokušavamo plasirati i preko ovih manifestacija, i preko manifestacija Noći muzeja, preko manifestacija Dani muzeja. Dan muzeja koji će biti u 5. mjesecu gdje već spremamo velika iznenađenja, između ostalog da vam kažem da ćemo preseliti jedan dio muzeja na Sajmište ponedjeljkom, kad se održava ona velika Google pijaca, ukomponirati, dakle, muzej u to neposredno živo tkivo, napraviti nešto što će biti i za medije zanimljivo. Plus toga imamo još suradnju sa Oldtimer klub Biciklin. Oni će imati dva vodstva u 6 i 8 sati po ovim svojim objektima starih bicikala, tako da će se ljudi najprije kupiti u 18 sati ispred ovog prvog spomenika na trgu Bana Jelačića i vodiči će ih voditi po ovim objektima. Naravno, preko naša dva objekta muzeja i muzeja. Dole u kafe ćemo imati običajne, tradicionalne topla pića i naputke, tako da ljudi koji budu cijelo osvjećati uzimati. To je taj program koji, naravno, prije svega ide za tim da, što bi se rekao, baci udicu posjetiteljima. Tu doista mi idemo zbog toga da izvučemo ljude van. Kad bi se jedanput izvuče, možda nekim lakim mamcima, nisu svi ti mamci klasičnog muzealnog tipa i muzejskog tipa, ali sve strategije su, što bi se rekao, dozvoljene. Ne idemo ispod one razine koja bi bilo koje smislu negirala i izgledala muzejsko poslanje. Sve je to u jednoj funkciji, muzeji više, time da zaključim, nisu klasične ustanove, nego kulturni centri koji prije svega trebaju živjeti u svojoj lokalnoj zajednici, pokretati neka pitanja, ne nastupati onda kada je već sve kasno. Primjerice, imate sjajne za objašnjenje te teze, prirodoslovne muzeje koji se bave recimo onim što nestaje, pa kad nestane onda i se metne u muzej. Hvala još jedan put na posjeti i na pomoći, naravno, koje nam pružate i za tu manifestaciju i za ostale. Ako slučajno ima takvih pitanja, bilo kako.